Ja sam Krešimir Škulić, dobrodošli u ovu novu nastavnu povijesti 5. razred koja se radi prema metodičkom priručniku. Ovaj školski sat smo zapravo došli na novu nastavnu jedinicu koja se zove Lov na Blagu Dioklecijanovoj palači. Možemo reći da smo prethodnih školskih sati pričali o Dioklecijanu i u sklopu čega smo marginalno zapravo spomenuli Dioklecijanovu palaču, naveli njene elemente, pa za ponavljanje možete iskoristiti Mozebook online aplikaciju i pogledati sve što ona koristi, naravno onda napraviti kviz da na neki način se prisjetite osnovnih pojmova. Ovog školskog sata imamo više zapravo ishoda, ja sam izabrao dva. Jedan od tih ishoda je da na temelju prikaza palače sa označenim dijelima trebamo zapravo navesti te osnovne dijele koji su vidljivi u smislu nacrta, nakon čega ćemo pisati izgled Dioklecijanove palače na temelju pripremljenih materijala gdje ćemo se usredotočiti zbilja na ono najosnovnije s obzirom da postoji uistinu mnogo materijala koji se odnosi na tu Dioklecijanovu palaču. Pa krećemo od početka kako ono zapravo izgleda. Ovaj prvi prikaz s lijeve strane je rekonstrukcija od Mozebooka, s desne strane je 3D rekonstrukcija i ovaj isto dio koji je pronađen online na YouTube kanalu. Na engleskom terminu je definiran taj pojam Dioklecijanove palače, pa je možete pogledati, a na samom početku zapravo vidimo da te rekonstrukcije nisu baš 100% identične, ali ćemo krenuti zapravo od osnovnih stvari, a to je da imamo prostorni smještaj koji je vezan uz dvije osnovne, možemo reći, ceste Cardo Decumanus, ali prije zapravo toga možemo reći da je ta Dioklecijanova palača otprilike najvjerojatnije dovršena za vrijeme 305, odnosno nešto nakon 305. godine kada je sam car otišao u mirovinu, a kada su u pitanju građevinski materijali, kamen je naravno tu dominirao, ali osim tog kamena imamo još zapravo bijeli vapnenac i sedru koji su dopremani iz okolice, odnosno Trogira ili Brača. Spomenuli smo arhitekte, na temelju ostalih pisanih povijesnih izvora koji su se našli zapravo u dijelima te konstrukcije potvrđuje samo već spomenute pretpostavke da su Grci zapravo bili izvorni graditelji. Osim kamena, to je bio, možemo reći, to je bila opeka, odnosno crijep i glina kao materijali zapravo koji su tu bili u upotrebi. Pitanje zapravo svih pitanja, po čemu je dobio zapravo ta građevina izgled. Nemamo konkretan odgovor, ali mnogi pojednostavljuju taj termin zapravo i govore da se tu radilo o uzoru na vojni logor, iako ima elemente recimo rekonstrukcije urbanog prostora grada, ima elemente vojnog logora, ima elemente ljetnikovca, kaštela, kolonije, što je već viđeno u nekim dijelima svijeta, Alžira, Kelna, Sicilije, pa možete pronaći uzore u nekim strukturama, ali najbolji odgovor zapravo na to pitanje leži u pretpostavci, odnosno dokazu da je Dioklecijanova palača zapravo možemo reći na neki način simultano građena, odnosno da je prilagođena terenu i namjeni. Pa je to zapravo odgovor koji je najviše vjerodostojan i time će nam stvarati najmanje poteškoće s obzirom na one koji se posebno bave arhitekturom iz tog vremenskog razdoblja. Sada ćemo zapravo ići korak dalje sa samom rekonstrukcijom gdje ćemo analizirati originalni nacrt koji je preuzet iz dijela Maje Marović iz 2014. što možete
pronaći sadržaj na internetu, pa ćemo zapravo krenuti od samog početka gdje vidimo 16 kula koje se nalaze i opasavaju taj prostor. Osnovna stvar koju uočite da su ove bočne kule zapravo kvadratne konstrukcije, odnosno imaju 4 strane, nakon čega zapravo vidimo 3 portala, odnosno vidimo 3 ulaza gdje imaju kule, možemo reći oktogonalnu projekciju, odnosno ima 8 zapravo stranica. Kada je riječ o vratima, onda imamo zlatna vrata na samom početku, odnosno južnom dijelu. Na sjevernom dijelu imamo jedina vrata, na zapadnom dijelu imamo zlatna vrata i na istočnom dijelu imamo srebrna vrata. Kao što vidimo, zapravo taj nacrt je kos zbog postojećeg terena i zapravo to je, možemo reći, njegov originalni izgled. Možemo nešto reći recimo o radnoj vrijednosti toga nakon razdoblja Dioklecijana. On je bio ginecij, odnosno radionica za tkaninu u razdoblju nakon vladara Dioklecijana, to je ono što je potvrđeno. A ako ćemo govoriti o elementima koji su vezani uz područje Brodsko-posavske županije, onda ćemo se usredotočiti, možemo reći, na krstionicu koja se zove Krstionica Svetog Ivana Krstitelja, a autor te krstionice je Ivan Meštrović, zapravo čija se galerija nalazi u Vrpolju i možete tamo pronaći puno vrijednih podataka za osobu koja je iznimno važna za hrvatsku povijest početka 20. stoljeća, jer je bio član važnih političkih tijela u razdoblju tijekom Prvog svjetskog rata. Od ostalih važnih stvari, prije nego što nastavimo s analizom uporabnog prostora, možemo reći da je podrum najvažniji dio palače, to je ovaj južni dio koji nije ovdje u nacrtu, zato što se nalazi ispod tih elemenata, ali je najbolje sačuvan. Zato što je toliko dobro sačuvan, taj dio iz podruma nam daje ideju rekonstrukcije kako su zapravo stvari izgledale u samom prizemlju i na temelju toga je olakšan prostor istraživačima koji su pravili, možemo reći, totalnu analizu ostataka Dioklecijanove palače u razdoblju nakon Drugog svjetskog rata tijekom 50. godina. Kada govorimo, možemo reći, nekoj temeljnoj podjeli, onda možemo reći da imamo dva dijela. Prvi dio je, možemo reći, bio dio za ostale članove Dioklecijanove družbe, možemo to tako reći, a ovaj prvi dio je bio za Dioklecijana i njegove uže suradnike. Kako? Ovaj prvi dio se podijelio na carski dio, na rezidencijalni dio, na religijski dio i javne površine, zelene površine. Ovaj drugi dio je obuhvaćao zapravo prostor za vojnike, prostor za skladišta, prostor za obrtnike i uslužnu djelatnost koja je omogućavala zapravo ovom prostoru da bude, možemo reći, jedinstven primjerak tadašnje svjetske i današnje kulturne baštine. Ako uđemo u dalju analizu zapravo tog prostora, onda ćemo vidjeti čim uđemo u taj prostor da ćemo imati broj 4 koji je vestibul. Kasnije su istraživanja zapravo otkrila da ima križnu projekciju, ali i kružnog je zapravo dijela, ali je bio kasnije zazidan. Ovaj dio nam je iznimno važan, to je zapravo bio peristil. Taj peristil omogućavao komunikaciju sa centralnim dijelom ovoga dijela palače, a to je bio mauzolej. A mauzolej je, kao što vidimo, jer smo pričali o njemu, izvana je bio oktogonalan, imao je dva reda stupova gdje je stojala ta kupola, a iznutra je bio kružni dio. U ovom pravokutnom dijelu zapravo su sačuvani temelji još dva hrama, a sasvim sigurno je da je tu bio i hram Venere, a kasnije je na tom mjestu napravljen zvonik, od čega je napravljena
možemo reći bila napravljena katedrala Svetoga, koja je bila najstarija zapravo katedrala na svijetu. Možemo dalje istaknuti da je prostor broj 6 označen bio javni prostor za blagovono. Imamo tu 3 dijela zapravo koja su služila kao dio za komunikaciju sa glavnim prostorom. Ovdje vidimo takozvani carski stan koji je zapravo bio dugačak oko 40 metara, imao je 42 prostora i u tom dijelu su se zapravo nalazili još barem 2 kupelji koje vidimo na principu temelja i te kupelji su bile zapadne i istočne. Jedna od tih kupelji ili termi je zapravo bila samo prostor za možemo reći cara, a drugi je bio za možemo vjerojatno njegove suradnike. Ovdje smo rekli da je dio koji pripada krstionici Svetog Ivana, ovo su 2 glavne ceste. Ovdje vidimo zapravo da se radi o prostoru za koji smo već nešto rekli, a to je prostor za vojnike i osobe koji su bili zapravo radnici u tom vremenskom razdoblju. Ovdje idemo korak dalje, te ćemo nešto više reći o vizualnom identitetu nekih dijela Dioklecijanove palače. Ovo je podrum koji je zapravo bio, možemo reći, neupotrebljiv i zatrpani. Jedno vrijeme zapravo njime tekla nažalost kanalizacija, ali je obnovljen i danas je nažalost važan zbog konstrukcije vodovoda u tom dijelu, ali je iznimno zanimljiv i najbolje sačuvan dio cijelokupne Dioklecijanove palače. Ovaj središnji dio zapravo predstavlja krstionicu gdje se nalazi Sveti Ivan Krstitelj. Prave se zapravo komparacije sa brojnim krštionicama, recimo najčešće je sa onom Svetog Lovra ili neki kažu katedralom Svetog Ivana u Trogiru, ovisno o tome koju koristite periodiku, odnosno literaturu. S desne strane zapravo vidimo peristil, odnosno glavni komunikacijski prostor između mauzoleja sa lijeve strane i krstionice Svetog Ivana i carske rezidencije s desne strane, a unutar tog prostora zapravo nalazi se vestibul. Vidimo ovdje da se nalaze niz stupova koji su bili napravljeni u korintskom stilu gradnje. Nakon što smo istaknuli, pa možemo reći, najvažnije vizualne detalje koji će vam omogućiti lakšu koordinaciju tim prostorom kada budete dalje ulazili u umjetničku i građevinsku vrijednost. Imamo jedan tekst za učenike i taj tekst nam zapravo nešto više govori o samom Dioklecijanu. Vidimo da je dio teksta zapravo skraćen, pa se nemojte s tim opterećivati. Nakon čega imamo pitanja. Ova pitanja se odnose na prethodni tekst. Nadam se da vam neće biti teško odgovoriti na taj tekst, nakon čega imate drugi zadatak gdje će trebati navesti dijelove palače. Za one učenike koji žele znati više, mogu mi jednostavno pronaći nacrte od ostalih dijelova, samostalnih dijelova palača koje možete pronaći na internetu. Ne možete pogriješiti s obzirom na izvor jer nacrte jednostavno se manje i više prenose, a za one učenike koji smatraju da im je to previše, mogu jednostavno napraviti rekonstrukciju Dioklecijanove palače tako da preuzmu nacrt sa interneta i da označe 2 ceste Cardo i Decumanus i pokažu smjerove i pošalju mi to u digitalnom obliku. Ako imate kakvih pitanja, pitajte, možete me slobodno pitati, pretplatite se, lajkate, hvala na suradnji i doviđenja.